Biti na čelu kazališta koje danas slavi 70. rođendan sigurno je izuzetna čast. Ono što naši gledatelji sigurno ne znaju, ja sam uvjerena u to da je ovo jedino kazalište u Hrvatskoj i u Europi koje je nastalo van svog doma, koje je nastalo čak i van Europe. Tako je. Mislim, naravno da je ovo od izuzetne važnosti ne samo za ovo naše kazalište, već i za grad Split i za Hrvatsku i šire. Ovo je kazalište, jedino europsko kazalište koje nije rođeno u Europi, već daleke, negdje u prosincu 1943. godine u zbjegu El Šatu, dakle hrvatski zbjeg. Međutim, kako je prva javna izvedba 18. veljače 1944. a to je jedini datum koji imamo sačuvani, onda smo uzeli taj datum da obilježavamo proslavu kazališta na taj dan. 70 godina nije mala stvar. 70 godina jednog kazališta u kontinuitetu. Vidjeli ste, dakle, od kulturno-umjetničkog društva Titovi Mornari do današnjeg gradskog kazališta mladih. Generacije i generacije mladosti su prošle. Mislim da je također od velikog značaja to što smo sačuvali i ovaj amaterski pogon uz svoj profesionalni glumački ansambl, jer svake godine uključivati novu mladost koja je rasadište talenata, ne samo od onih početaka, od Borisa Dvornika, Ivice Vidovića i tako dalje, te velike plejade umjetnika, već i ovih novih, najnovijih, ne samo glumica, već i pjevača, plesača. Dakle, jedno veliko rasadište, jedan veliki značaj za grad. Naravno, moram reći da sam uzbuđena jer 70 godina kontinuiranog rada jednog kazališta koji je svake godine sve uspješniji i uspješniji. 4 do 5 premijera, jedna obnova, po 10 do 12 repriznih naslova. Dakle, 200 predstava na ovoj maloj sceni teatrina, a samo 9 glumaca profesionalnog ansambla, jedan ogroman amaterski pogon od 600 mladih polaznika. Mislim da je vrlo respektabilno. Naprosto je zazvučalo nevjerovatno kad su vas najavili da ste vi bili upravo tamo prije 70 godina kad je ovo kazalište nastajalo. Pretpostavljam, i sami ste rekli, ne sjećate se puno toga, ali evo ovako ovo što je čulo gledateljstvo u kazalištu, ili mogu čuti naši gledatelji? Pa je, rekao sam, ja sam imao 4 godine tada. Ja sam rođen prije 74 godine i vrlo se ponosim sa svojim godinama i sa svojom karijerom i sa El Šatom. Jer El Šat nekako izgleda da me usmjerio do Titovih Mornara pa na akademiju. Lijepo je ipak večeras biti ovdje na ovaj 70. rođendan. Je, apsolutno da. I sjećam se naviru emocije, naviru uspomene i drago mi je da sam večeras pozvan kao centralni gost i zajedno sa kolegicama i sa kolegicom i kolegom i sa Mani. To mi je drago i rekao sam ono što sam od srca spontano, ništa nije bilo ni patvoreno ni laganje. Vi ste večeras uz našu dragu Ljubicu Srhaj nekako kao domaćin ove večeri. Svašta ste lipoga rekli, svašta ste lipoga osmislili. Tako, ja sam bio moderator i trebalo je sve to malo sakupiti, prikupiti podatke i naći ove ljude. Čini mi se da je uzorak bio dobar. Možda je malo, recimo, to i potrajalo, ali neka je, svaki ima nešto kazati, a neki prvi put nakon toliko vremena, kao što ste vidjeli. I zapravo ova priča će se nastaviti sada i dalje. Meni se čini da je bilo vrlo ugodno i meni čak poučno. Ja sam dosta stvari novih naučio ovdje. I ja sam ovdje bio nekad kao pionir, recimo onda u ono vrijeme. Međutim, volim ovu kuću, volim mlade, volim da se ove situacija razvija dalje, da se stvari povezuju, da se nešto učine i tako dalje. Dakle, naprosto mi je to blisko i vjerujem da je pred ovom kućom i povezivanjem svih scenskih i glazbenih
ustanova u Splitu da treba do toga doći. Dugo ste u kulturi, dugo ste u kazalištu. Kad se pogleda što se sve dešava u našoj zemlji i kako je se sve pretvorilo u žutilo, kako ljudi niču kao gljive posle kiše, ima li kazalište svijetlu budućnost? Pa ja mislim da nema nego povratak kazalištu. Trebamo se vratiti i kulturi i teatrima. I ponovno to nam je jedini spas, ako se tako može kazati. Ne može se od ove agresije, od ovog svega što se događa, ne može se iz toga izvući ako nema kulture. Ne možemo se ni Europi približiti ako toga nema. A to znači da i svak mora na sebi malo poraditi. Ne samo govoriti kako drugdje to nema, nego i na nama je zadatak da mijenjamo i sami sebe. Čim sebe promijenimo i svijet je drugačiji. Punih 14 godina je prošlo od vaše posljednje predstave u Gradskom kazalištu mladih. Večeras ste ponovo bili na tim daskama iz kojih ste ponikli. Kakav je bio osjećaj ponovo biti ovdje? Pa ja sam došla hladnokrvno, ali ponijele su me emocije kad sam došla tamo i vidjela sve te ljude koji su negdje svjedočili tim mojim počecima. GKM je zaista važna institucija, jedna tvornica zapravo umjetnika, postojana tvornica koja godinama i prije mene je negdje odgajala kreativce i ljude koji vole kazalište i koji se namjeravaju ozbiljno baviti njime. Tako da, evo, osjećam se važnom biti večeras ovdje i biti svjedokom tog zapravo jednog dijelića vremena u toj priči dugoj 70 godina. 70 godina ovog našeg teatra, Gradskog kazališta mladih, uspjelo vas je vratiti u naš grad pod Marijanom. Radili ste s velikim imenima, nažalost mnogi od njih nisu više s nama. Kako je to bilo u ono vrijeme biti u Titovim mornarima, jel? Da. Ja sam počela sa 3 godine. Najprije sam učila balet, dakle plesala sam s 3 godine kod Katičke, a poslije sam prešla na glumu i onda sam igrala naravno glavne uloge. Ja uvijek moram igrati glavne uloge, tako, to mi je nekako u krvi i onda sve fulam i pogriješim i onda me istjeraju i tako dalje i to je uglavnom kroz cijeli moj život bilo tako. Ali ono što je u tom periodu bilo nenadomjestivo, to je bilo što se okupila jedna koincidencijom, jedna grupa mladih tada djece koja je odista uspijevala stvarati teatar. Bili su to Boris Dvornik, Ivica Vidović, meni najmiliji oni dvoje, i onda još Čičo Simonelli, Mirko Kraljev i tako dalje, bilo nas je jako puno. Svi smo nekako otišli putem kazališta. Oni u glumu, a ja u nešto oko kazališta. I svi smo otišli iz Splita, osim Borisa Dvornika koji je čitav svoj vijek proveo u Splitu, premda je po cijeloj zemlji snimao filmove. Ja sam pak ona koja se pokušala vratiti kući i pokušala pokrenuti teatar i onda sam naravno iz kuće izbačena, istjerana i tako dalje. I sada sam poslije puno godina, nakon što sam bila istjerana, politički jasno, došla sam ponovno, nešto radim u kazalištu i moram vam reći da me to jako veseli i naravno bila sam počašćena što su me pozvali da se prisjetimo ovih mojih pepeljuga, mirandolina i tako dalje kad sam bila mala curica.